Tokom posjete delegacije Fonda za očuvanje okoliša Federacije Bosne i Hercegovine postrojenjima ekotoplana razgovarano je o dosadašnjoj realizaciji aktivnosti na toplifikaciji općine i planiranim aktivnostima u narednom periodu. Predstavnici Fonda za očuvanje okoliša Federacije BiH najavili su i dalju pomoć projektu toplifikacije Gračanice, jer je to projekat od velike važnosti za općinu Gračanica, koji ima sve predispozicije da omogući stvaranje uslova za ekološki održiv napredak društvene zajednice u Gračanici. Ovo je jedan proces, ovo je jedna prva faza. Ja se nadam da će teći i ove druge faze na zadovoljstvo, kako bi ovaj projekat bio jedan embrion, kako bi ga mogli pokazati kao jedan dobar primjer kako se to može racionalno koristiti otpadni materijal iz drugih procesa proizvodnje i jednostavno pretvaranje u jednu energiju koja će dati svima jedan sasvim novi užitak. Evo, drago mi je da se i direktor uvjerio da je ovo jedan zaista značajan projekat koji ima šansu. Normalno, ovo je tek početak, bit će tu još prepreka odgovarajuća dok se sve to završi, ali sigurno jedan perspektivan projekat. U sklopu posjete predstavnika Fonda općini Gračanica u kabinetu općinskog načelnika potpisan je sporazum o realizaciji projekta pod nazivom Čišćenje obala vodotoka 2010. Ovim projektom mi samo dajemo jednu poruku građanima Gračanice da ćemo kao partneri pomoći u rješavanju nagomilanih problema iz ove oblasti koja je definitivno prisutna na cijelom području federacije. Ove poplave, ove nesreće su pokazale da su nam prije svega vodotoci zaplavljeni, posebno kad u pitanju rastinje. Mi smo kandidovali evo projekat čišćenja nekoliko vodotoka od Lukavičke rijeke, Donje Orahovačke, Spreče i Sokoluše. Evo, hvala Bogu, Ekološki fond je reagovao da će potpisati ugovor i vjerujem u naredni mjesec, dva da ćemo očistiti vodotoke od tog rastinja, drveća i tako poboljšati protok da bi eventualno spriječili buduća plavljenja. Projektom je predviđeno da fond financijski podrži projekat grant sredstvima u iznosu od 30.000 maraka kako bi se oko 30 km zapuštenih vodotoka uredilo i na taj način smanjila opasnost od poplava na tim područjima.